Prihvatili smo i program rada i financijski plan za 2024. godinu. Podnijeli smo izvješće o aktivnostima stranke u 2023. godini. Osvrnuli se na sva aktualna politička, gospodarska i društvena zbivanja. Kao što je to bilo na sastanku parlamentarne većine i danas i na predsjedništvu na nacionalnom vijeću, predstavio se kandidat za ministra gospodarstva i održivog razvoja gospodin Damir Habijan. Dobio je podršku sva tri tijela, dakle i parlamentarne većine i predsjedništva i nacionalnog odbora. Ja sam uputio, kao što ste vidjeli, vjerojatno priopćenje sa sjednice vlade, formalni zahtjev za održavanje izvanredne sjednice Hrvatskog sabora, koja će biti prema riječima predsjednika srijedu, prije toga će biti predstavljanje kandidata na nadležnim odborima i nakon toga očekujemo rasprave, naravno, o potrebu gospodina Radina na odborima na zasjedanju. Sutra idemo u Viroviticu, na dogovorni sastanak vlade sa županima. U četvrtak smo na Banovini da vidimo brojne napretke s obnove. Dakle, više stambene zgrade u Glini, Petrini, niz zgrada zdravstvene infrastrukture, uključujući u Sisku, potom i sjednice vlade i u petak sastavne kuće za demografsku digitalizaciju, predstavljanje društvenog javnog savjetovanja, strategije demografske digitalizacije, tako da je jedan intenzivan, kao da nisu blagdani pred nama. Brzo. Očekivanja su dobra, da mi je tada iskusila i politička i zastupnik, kao što znate, u Saboru je bilo vidljiv, komentiran u medijskim nastupima, odvjetnik je pravnik, bavio se korporativnim pravom, također je bio predsjednik gradskog vijeća grada Varaždina, sad je vijećnik u gradskom vijeću. Mislim da je njegova prva zadaća da neki dobro preuzme konce svoje ministarstvo, da je jako veliko ministarstvo, koji ima puno nadležnosti i siguran sam da će iskoristiti prije nekoliko dana, da se organiziramo sa suradnicima i sa besjedima i nakon toga da radi na provedbi vlade. Ima jako puno tema s kojima će se odlaviti, a neće biti sigurno samo jedan. Prvo, neka iskoristi ovo vrijeme do početka iduće godine, da dobro se upozna sa radom i ministarstvom. Pačemo, ima iskustva, HDZ-a velika stranka, ono je ušao u fazu da može preuzeti odgovornosti na izvršnoj razini, dakle, niza aktivnosti na zakonodavnoj razini. To je argument koji je mjesto. Isto kao je argument za broj ministara. To ću sad malo iskoristiti prigodu. Dakle, kruži po internetu, po komentatorima, argument u 30 ministara. Imate isto drugo Francusku, gdje je Macron promijenio 67 ministara u svom vladom. 67. A on je kraće na vlasti nego što sam ja predsjednik vlade. Druga stvar, oko samih ministara ispada da su svi otišli zbog nekoga problema. Gledajte, realno samo dvoje ih je otišlo u ovom trenutku zbog nečega što ima nekako, recimo to tako, sumnjivo nezakonita djela, dvoje, svega dvoje, zbog aktivnosti koje su bile u vremenu dok su bili ministri. Samo dvoje. Od 30. Dakle, istina i percepcija. Ne bi li bilo bolje da nije ni jedan? Ne mora biti. Ne? Prošli su ta vremena. Krajnji linije Matešina vlada imala više od članova nego moja. To je bilo prije 20 godina. To su potpuno smiješni argumenti koje ljudi, neki koji ne žele dobro nama vlade, koriste kao da su relevantni, a nisu. Što bi ja trebao reći? Žao da je Marija Pećinović, glavna tajnica vijeća Evrope. Ili bi trebao reći, na primjer, da je jedna vlada trajala do 2020. a druga počela nakon 2020. i nema nikakvog jamstva da će neko koji je bio u jednoj vladi biti u drugoj. Smanjio se u konačnici broj portfelja. Argumenta je nebrojeno, argument je potpuno bezvezan, ne drži vodu nikakvu i smiješno da uopće o tome govori. Ali usporedno imaju 67 ministara u, ne znam, Macronovih 6,5 godina, a mi bi bili grozni jer smo eto promijenili njih. Onda to europski trend. Ko je to plan? Znate li možda
onda zašto ministri u Francuskoj odlaze? Jer ih mijenja predsjednik. Različitu kaznu. Imate neke kojima imaju trenutno baš nekakav pravni slučaj protiv njih, a i dalje su na funkciji. Pitajte Zvonka, Zvonka će vam to reći. Može Zvonka, samo vam, drugima. Ne, može svima. Da nas više uputite u te detalje. Uvijek, meni je drago vas upućivati, osobito vas.